Poštovani gledatelji, dobra večer. Pratite sportsku emisiju Time Out. Stigao nam je novi ponedjeljak. Pravo vrijeme za rezime vikenda. Za nama bilo je zaista dosta uspješnih rezultata dubrovačkih momčadi i ekipa pojedinaca. Mi ćemo večeras malo pričati o malom nogometu, a na samom kraju emisije i o vaterpolu. Započela je prva B vaterpolska liga. Stiže nam nešto kasnije Leo Bogdanović. Između oko 20 sati i 30 minuta. Malo ćemo prvoj i drugoj županijskoj nogometnoj ligi. Kad je početak, kad se sve očekuje. Naravno, tu je i kup natjecanja. O tome više sa predsjednikom Županijskog nogometnog saveza. A na početku emisije o malonogometnom klubu Skver, koji je ostvario šestu pobjedu, slavio 6-1 protiv Vrgorca. Sa mnom su novi igrači Skvera u studiju, reprezentativci Slovenije, Denis Totošković, Teo Turk. Dobar večer. Dobar večer, dobar večer. Ja sam malo ovako odužio s najavom emisije, moram prvih 60 sekundi, a sad je sve ostalo na vama sljedećih 20 minuta. Denis, da krenem s tobom. Skver je ostvario, rekao sam, 6-1 pobjedu protiv Vrgorca, ujedno šest u ove sezone. Našim gledateljima malo rezime, evo, povratnički nastup i zaista sjajna pobjeda. Pa da, odlična pobjeda. Mislim da su dečki, mislim, moja manja minutaža posle povrede, ali pokazali smo onaj pravi obraz ko što bi rekli Skvera i rada na treningzima, tako da tri boda su naša, to je glavno. Da, te evo zaista evo, našim gledateljima koji možda evo, te prvi put ovako javno vide, osim na parketu Dvorane Gospino Polje, zaista vjerujem kako će se to mnogi složiti, odlično pojačanje za Skver u ovom drugom dijelu natjecanja. Pa je, ja mislim da sam, da sam dobro pojačan i da sam i da sad trebamo raditi dalje, da moramo dobiti, sad dvije utakmice su bitne za, za napredovanje ovog natjecanja i da se ide dalje prema cilju. Da, da se ide prema cilju, da. I sad već u subotu nas očekiva teška utakmica protiv Osijeka i ićemo, moramo sad raditi kroz tijan dobro i pobijediti u subotu. Ako se ne varam, treća, četvrta utakmica u dresu Skvera, do sada već tri pogotka. Pa je, ne znam šta je, mislim, ono, to je lijepo, mislim, meni je to drago da sam zabio, ali vidim, meni je bitno da pobjeđuje ekipa, ja nisam ono, da svoje one pojedinačke golove, mislim, slavim golove i to, ali lijepo je kad zabiješ, ali bolje mi je kad ekipa pobjedi. Upravo tako. Denis, rekao sam povratnički nastup nakon zaista jedne teže ozljede. Mnogi su mislili kako te neće zapravo biti i duže vremena. Pa je, misli su, ali ne znaju me toliko dobro. Da, bilo je ono, ozljeda je bilo stvarno ono, jaka, ali trenirali smo, radili smo na tome da što prije dođem na parket i tako je uspjelo. Da. Kako je zapravo sad stanje i je li ok nakon ove zaista jedne ratničke utakmice? Je, za sad je ekstra, ali vidjet ćemo dalje šta će biti. Ja mislim kako radimo, moralo biti do kraja dobro. Da, pobjeda, poštovani gledatelji, 6-1 protiv Vrgorca. Međutim, daleko je to bilo od onako lagane pobjede, iako na kraju to rezultat od 5 razlike ne pokazuje. Pa da, evo, oni koji su gledali utakmicu uživo mogli su vidjeti da je bilo prilika i s jedne i s druge strane puno. Bilo je, kao što ste rekli, 6-1, bilo je puno golova, tako da imali su gledatelji šta da vide. Nije bilo baš ono tužna utakmica, prava je bila, ratnička, kao što kažeš. Teo, zaista pričali smo bili u nekoliko navrata nakon utakmice Skvera koju ste igrali posljednju u Gospinom Polju, nevezano sad za ovaj posljednji nastup protiv Vrgorca. Kad je bio Dinamo, rekao si, nikad nisam vidio, nikad nije bilo ovoliko navijača. Kako gledaš novu atmosferu u Dubrovniku, evo, za Skver, koliko zapravo bude navijač? Pa je ovo jako dobro da ima toliko ljudi na tribinama. Ja nisam bio naviknut, kod nas u Sloveniji nije bilo to toliko puno, bilo je pola manje i ono, baš dobra atmosfera, sve, i kad ti ne ide, ono, malo te diže gledatelji i sve, i onda ti daš još, ne znam, ako daš 100%, možeš još više, 10% više,
u utakmicu i snage i svega. I, tako je, dodatni motiv za novi uspjeh. Denis, kako ti gledaš, kako razmišljaš u oči nove utakmice koju igrate već u subotu, kako si rekao, protiv Osijeka? Kako? Pa, počinjemo se pripremati na Osijek, tako da ja mislim da trener to najbolje zna, najbolje radi, tako da on nas priprema 100% na Osijek. Izuzetno nezgodna ekipa, vidite sami da mes čini da nemaju oni porazak doma. Doma, ali vani igramo, tako da igramo kući, tako da ne damo bodove, da. Niti jedan. Da, vidit ćemo, vjerujem, kako će biti vaša to sedma pobjeda u subotu. Je utakmica, o tome ćemo nešto kasnije. A predlažem sad, poštovani gledatelj, da pogledamo, da poslušamo izjave Darija Marinovića i Hrvoja Cvjetkovića nakon utakmice, nakon pobjede 6-1 protiv Vrgorca, pa se vraćamo natrag u studiju. Pa je, evo, mislim, danas stvarno je jako teško ikova dobiti Vrgorac, stvarno, iako ajde, ono, kao mi bi to nešto trebali dobiti prvi utakmice, neki smo favoriti, ali oni su samo dva boda razlike, tako je, mislim, utakmica je bila, mislim da se vidi da smo mi bolja ekipa, da imamo to, ali to ipak nije lako slomiti, gradili smo cijelo vrijeme, ja mislim, naše smjere utakmice sa nekim njihovim deskovima, je to ekipa koja sigurno ima kvalitetu i ja mislim da je na kraju rezultat, ok, možda malo rekao se previše, ali to je takav sport u kojem da bi 2-3 gola lagana i trebalo bi se utakmica ispadne lagano, ali mislim da stvarno nije bilo i da se momci odigrali na visokom nivou sljedeće 40 minuta. Pa je, upravo čestitam svoje ekipi na pobjedi na odličnom partiju, 6-1 na kraju rezultat para u jednim, ali nije to baš bilo tako, na kraju smo se malo uspjeli odvojiti i stvarno još jednom čestitam svoje ekipe Vrgorca i mislim da smo odigrali odličnu utakmicu i drago da smo nestali ovaj pozitivan niz, a iskreno najsretniji smo svega što smo se napokon kompletirali i sigurno smo bili išli dalje, da ćemo se dizati form i biti još samo bolji. Da, zapravo svi Marinović i Cvjetković potvrdili ove riječi Totoškovića i Turka. Bila je to sjajna utakmica Skvera, daleko od lagane pobjede, iako je na kraju bila 6-1. Vrgorac je, znamo to, svi težak protivnik, pogotovo na domaćem parketu, a to smo mogli vidjeti i da je slučaj i na gostujućem u subotu u Gospinom polju. Denis, što se tiče Skvera, zaista jedan spoj mladosti i iskustva. Evo, kakvi su dojmovi nakon ovih par mjeseci u Dubrovniku u Skveru? Pa je, mislim, napravili su ekipu, ko što kažeš, ono, mladosti i iskustva, je, vidi se šta imao. Koliko nas ima, 3-4, ono malo stariji i mlađi ovi koji znaju i koji se još moraju nešto malo naučiti, ali zato imamo trenera ovaj Antuna Bačića koji je isto mlad, a kako bi rekao na vaše, malo mi je ovaj, ono, živi za to, vidi se da ulaže, da je u tome cijeli, da je cijeli u tome, da ulaže ono 100% u ekipu, u rad, tako da bit će to za par godina još bolje, se meni čini. Da, Teo, vidio sam da si se nasmijao dok je Denis govorio kao nas, par tu starijih, a ovi ostali su mlađi. Je li tebe stavio ove mlađe ili? Pa, mlađi. Ja mislim mlađe. Da sam mlađi. Malo sjećam se tako da sam mlađi. Nije ni puno godina, 26, to nije puno, ali nema veze šta. Mi imamo još trojicu. Četvorica je ovih malo starih, iskusnih igrača, ali imamo tu i tu nas par mladih što možemo i koju utakmicu riješiti, ono, napraviti koji je dobar potez, ono, neko davanje ili zabiti gol i tako. Jasno. Idemo sad, poštovani gledatelji, pogledati kako je stanje u oči 13. kola u prvoj Hrvatskoj malonogometnoj ligi. Poredak najjačeg ranga u Hrvatskoj. Evo, ovo su zapravo rezultati 12. kola. Denis, evo, ukratko, samo novo vrijeme. Torcida 6-2, Pula, Dinamo 2-4. To je, i na zadnje pričamo ono, u slačionici, baš za to Pula, Dinamo. Vidi se da se Dinamo dosta digo, što su doveli Tihu Novaka, vidi se da koliko to zapravo taj koliko znači jedan igrač, kvalitetni, igrač, iskusni, tako da baš o tome smo pričali da će biti gusto, ali je na kraju je Dinamo pobjedio.
novo vrijeme Torcida, očekivana očekivano pobjeda. Očekivano 6-2, to je ono, očekivano. E sad, što se tiče Osijek, Olmi su me teo zanimljiva utakmica, to je Denis i rekao kako Osijek uvijek te bodove ili bod osvoji na svom parketu protiv Olmi su me 3-3, Univerzitas Crnica 2-2. Da, ja mislim da, mislim ono, neočekivano oba dvojica rezultata, zadnjih 3-3, 2-2, ne znam kako je ovo. Olmi su mi izgubio bodove tamo, ali vjerovatno Osijek kući ne da bodove, ne znam, ono, sad bit će teško nama, ne znam, ja nisam igrao protiv njih, oni su igrali, već znaju kakvi su igrači, ja ne poznajem nikog tamo, vidjet ćemo, ali ja ću sve da nećemo mi dati ni jedan bod njima. Vidim, Deni se smije, oni su igrali, rekao je Teo, izgubili jesu, nažalost. Da. Ali evo, subotu ćemo vidjeti, zato postoji uzvrat, naravno, da se vrati istom mjerom. Tu je zapravo skvjer, ako se ne varam sad, možda ću i pogriješiti, izgubio 4-2 da u prvom dijelu sezone. Kako je stanje na ljestvici prve lige? Pogledat ćemo zajedno, poštovani gledatelji. Iznimno zanimljiva liga od početka, od prvog kola, a tako je bilo i prošle sezone, doslovno se do onog posljednje kola uoči onog dijela za doigravanje za prvaka Hrvatske nije znalo koja će momčad s koje pozicije. Novo vrijeme trenutačno prvo 24 boda. E sad tu su, kao što možete vidjeti, Teo, evo, komentar Olmisum Square po 21 bod. Mislim, to je dobro za nas da smo mislim da je što više iznačenja liga, ali za sve to dobro, i za igrače, i za ligu, jer da ideš svaku utakmicu ono 100% u nju, da nema nekoga podcjenjivanja. I za nas je to dobro da imamo, sad tak pobjedimo, možemo i preći na drugo mjesto. Ono, mislim, sad smo isti sa Olmisumom, ali pobjedimo sad u subotu i možda neki kiks, Omiša ili loš dan, i bit ćemo drugi. Deni, zanimljivo je od četvrtog mjesta pa niže, 17 bodova, Crnica, Pula, Dinamo bod manje, Vrgorac identičan zbroj bodova kao i Dinamo. Osijek je tu na osmom mjestu sa ukupno 14 osvojenih. Pa, ako što je Teo rekao, vidi se da je izjednačena liga, da ne smiješ ući u utakmicu nekih 60% ili ćeš odmah izgubiti, moraš svako igrati 100% da bi uzeo koji bod ili više, tako da nije kraj dok nije kraj. Upravo tako, Univerzitas Crnica, posljednje kolo bilo je 2-2. Univerzitas je tu osvojio, taj je zlata vrijedan bod s obzirom na ovu poziciju na kojoj je sada. Yeah. 6 bodova tek, a odigrano je 12 utakmica. Pa je, to se vidi da Univerzitas... Torcida možda, da. Kandidati za možda... za ispad. Teško je sad se analizirati jer se ne zna ko će biti osma momčada, koja god zapravo da bude u ovoj ligi, peta, šesta, sedma ili osma, bit će iznimno teško. Imaš neki kiks i možda, mi smo sad treći, napravimo neki kiks i padnu na sedmo mjesto. Tako je, ne možeš. Ne možeš tu sad ništa pričati, ko će biti. Tako je bitno dohvatiti ona prva četiri za onu prednost u doigravanju, a kasnije što bude. Što se tiče 13. kola, poštovani gledatelji, Square igra dvije utakmice kod kuće, to je bio Vrgorac, a ponovit će se subota u Gospinom polju, ali na isti protivnik, naravno, već Osijek, kojeg smo već spomenuli, od 19:30 u subotu. Pogledajmo i ostale parove tog 13. kola, kome će biti sretno, kako je stanje po tom pitanju. Crnica, Pula, Vrgorac, Univerzitas. Crnica, Pula, dobra utakmica. Biće dobra utakmica, pošto mi se čini da nema Pula tri igrača na kartonima su, tako da će Crnica će tu tražiti bod. U Dubrovniku, sad boda u Splitu. Tako, Crnica Pule će traže pobjedu sigurno. Traže tri boda i ono, baš ono, žele da pobede. Ne znam, Vrgorac isto, dobili su od nas 6 komada. Doma će igrati ono ko, a oni njihovo. A Univerzitas traže te bodove spasa. Tako je, spasa, pošto imaju samo 6 bodova. Da. Iće na 100%, kažem, ovdje se igra na 100% sve da se zadrži. E sad, može li Square pobijediti Osijeka i može li dočekati kiks Olmisuma u Splitu kod Torcide, Teo? Square će dobiti, to znamo. Nema tu kiksa, bar na domaćem terenu moramo pobijediti sve.
Da, šlag na kraju ovog sretnog 13. kola, vidit ćemo za koga je zapravo u nedjelju futsal Dinamo Novo Vrijeme u Zagrebu. Tako je, to će biti pravi spektakl u Zagrebu, ja mislim da, ali nadamo se na pobjedi ono kniže nama, da se mi što više priključimo, odvojite, da, i ta, odvojimo i možemo biti na kraju još prvi. Da. Teo, da malo naše gledatelje na kraju vašeg gostovanja, da se podsjetimo kako ste zapravo došli u Dubrovnik, ti iz Slovenije, Denis iz Italije, ako se ne varam, Peo par reći o tome kako je zapravo bilo igrati u slovenskom Dobovcu. Pa bilo je dobro sve, mislim sve smo ono dobro odigrali, bili smo i prvi na ljestvici, jer ono po meni je malo lošija liga i tu, ja sam htio da više treniram, više puta tjednom. U Sloveniji to nisam mogao jer sam usporedno s treningom radio još i dodatni posao. Mislim, dodatni. To mi je bio kao prvi posao da radim. Ali to futsal igrao sam samo tako, ono, malo neprofesionalno, samo ipak je amatersko. Da, ozbiljnost je na većem nivou što se tiče Hrvatske i svih ostalih klubova. Da u Hrvatskom da je ozbiljnije. Pa je, ali Dobovec je ono, bio je ono ozbiljan klub, igrali smo Ligu prvaka, sve. Tako da nemam loše reći tamo, sve mi je bilo super. A tako je došao, sad sam se odlučio da pustio sam posao, tu sam se dogovorio sa Skverom i došao tu sad da vidim kako će biti da treniram svaki dan i i bolje je tu. Pa je, bolje. Bar nema zime kao kod nas. Denis, što se tebe tiče povratak, odnosno dolazak u Dubrovnik, kako se navaram, već krajem 8. mjeseca je bio. Iz Italije, kako se ti odlučio na dolazak u Hrvatsku, odnosno u Skvera? Dolazak u Hrvatsku? Pa prvo me je zvao trener Anton Bačić. Smo malo pričali, imao sam nekih dosta ponuda iz Italije, pa sam razmišljao tamo vamo i na kraju me još zvao Dario. Uh-huh. Ispričao mi tu priču kako bi napravili neku lepu priču za Square, za njegov klub, pošto je on Dubrovčanin. I pristao sam. Nije bilo teško, kad te Dario pozove. Da, i nije teško, evo za sada, drugo mjesto je tu. Square jest zaista taj kandidat za to prvo mjesto. I uoči doigravanja i naravno nakon završetka lige, što svi zapravo sanjaju to prvo mjesto. Biće iznimno teško, ali evo na kraju vašeg gostovanja samo još poziv gledateljima za subotu, za utakmicu 13. kola protiv Osijeka. Kad je te utakmica? U 19.30. Nek nam što više dođe navijača gledati u Gospino polje, bit će veoma dobra utakmica. Teo? Pa Teo je rekao već da će pobijediti. Da, pa moramo. Moramo pobijediti, nema kiksa tu. Da. Zato smo tu. Tako je. Hvala vam puno na gostovanje. Evo, nadam se kako se još puno puta vidimo i u Gospinom polju, naravno i u studiju Dubrovačke televizije. A poštovani gledatelji, mi idemo na mali odmor. Ostanite svakako uz program Dubrovačke televizije. Nakon malog okrećemo se nogometu. Prva, druga županijska liga, naravno kup natjecanje. Stiže predsjednik Županijskog nogometnog saveza. Ostanite s nama. Evo, nakon malog nogometa, poštovani gledatelji, po dogovoru tema nogomet, prva, druga županijska nogometna liga, također kup natjecanje za senjore. Danas su odrađeni oni posljednji razgovori, dogovori, održane žrijeb za kup. O tome više večeras pričam sa predsjednikom saveza Blaž Pezo. Dobran večer. Dobro večer vama i vašim gledateljima. Ukratko smo se vidjeli i snimili zapravo vijest za Dnevnik Dubrovačke televizije. Ukratko, a danas, evo večeras zapravo u emisiji detaljnije o ždrijebu koji je održan jutros u Gospinom polju, naravno prvo i drugoj županijskoj nogometnoj ligi, kako je stanje, ali idemo kronološki od ovoga jutros. Jesu li zapravo klubovi zadovoljni? Koliko ih je bilo u Bubnju? U Bubnju je u seniorskoj konkurenciji bilo 22 kluba. Ždijeb je na neki način polidorigiran zato što prvo obavljamo kup natjecanja ili kup susrete po nogometnim centrima. Jedan je Kočula sa pridruženim Lastovom, Pelješac, Neretva i Dubrovnik. Ovisno gdje koliko ima klubova, jesu li parni, neparni brojevi, imali smo predkola
ili prva kola. Sve to kreće sa 19.2. Znači prva kola ili pretkola se igraju 19.2. Naravno, pobjednici idu dalje. Sljedeće kolo odmah 7 dana iza 26. I već onda tjedan iza toga nam kreće prvenstvo dalje. Da. Mislim da smo obuhvatili skoro od 26 klubova, rekao sam 22, su sudjelovala, bila su u Bubnju, jer je bila za drugu županijsku ligu nije obavezno, pa 4 kluga se nisu prijavila. 610, što je opet dosta, okay, i mislim da je natjecanje dobro. Svrha nam je cilj da sudjeluju svi, da imamo dosta susreta, recimo manjih ligaša protiv većih ligaša, to daje nekakvu atraktivnost, onda su ti slabiji rangirani su domaćini, tako da i bolji klubovi dolaze u sredine gdje su manje rangirani klubovi. Tako da to daje neku draž kupu i to je ono nešto što ga čini posebnim i drukčijim nego ligaško natjecanje. Da, ako se ne varam, prošle godine su slavili Metkovci, slavila je Neretva nakon, možda ću pogriješiti, ali 19. godina osvojeni pokal. Da. Je, da, Neretva je slavila, utakmica je bila u Smokvici, evo, i to je taj smisao draž kupa. Pogotovo, draž kupa, da nam jedan treći ligaš dođe u Smokvici, koja je praktično, evo, dobro, sad je stabilan prvoligaš, ali bilo je vremena kad su bili u drugoj ligi, tako da je to sigurno bila jedna festa za to malo mjesto. Da. Idemo sad, poštovani gledatelji, zajedno pogledati kako je zapravo stanje, kakav je to bio ždrijeb, rekao je već predsjednik 4 grupe, kako je to zapravo Korčula, Lastovo grupa, u pretkolu su Hajduk, Žrnovo, tu su u prvom kolu Jadran, Smokvica, Zmaj, odnosno Hajduk, Žrnovo, pobjednik pretkupa. Tako. Pa mislim da je onaj, da mogu biti zadovoljni svi klubovi iz tog bazena. Na neki način će neko od njih sigurno proći dalje i imati priliku igrati sa nekakvim možda jačim klubom. Recimo, puno je jača konkurencija, recimo Neretvi, ako vidite, ođe parove iz Neretve. Imamo jedan onaj par u prvom kolu, Neretvanac protiv Jadran Luka Ploče. Mislim da je to najjači par prvog dijela i da praktično su se jedan drugoligaš i jedan dalmatinski prvoligaš susreli već praktično u jednom pretkolu. Biće zanimljivo, pogotovo što se tiče Jadrana koji tu drži vrh lige. Grupa Dubrovnik, Župa Dubrovačka, Konavle, pretkolo Enkel. Tu imamo naravno najviše klubova i praktično svi klubovi iz ovoga bazena nastupaju u kup natjecanju. Imamo 4 susreta i ima zanimljivih parova, naravno tradicionalni konavski obračuni, Koraljani, Kroacija, vjerojatno to je jedan onako malo žešći. Slaven Župa, Dubrovačka. Slaven Župa, Dubrovačka, da, to su nam sve županijski. Možda na papiru najlakši zadatak ima Goš Klibrc. Dobro, samo Goš treba biti oprezan. Znali su se prije poklizni baš prošle godine protiv niže ligaša, tako vjerojatno će i oni sada dosta ozbiljnije pristupiti kup natjecanju. Da. Kako je stanje, evo, uskoro se nastavlja liga, odnosno lige, kakav je odaziv klubova, što su sve rekli nakon onog prvog dijela, na što su se najviše žalili, što je zapravo pozitivno nakon prvog dijela? Pa pozitivno to što napokon imamo normalnu ligu, što bi rekli, nakon ovih post-korona vremena. To je nešto što veseli, ima i gledatelja, više nismo opterećeni s onim COVID potvrdama, što je onako dosta težavalo organizaciju utakmice. Praktično nije bilo ni puno gledatelja, ajde, sad se to promijenilo. Sigurno atmosfera malo bolja, svi su se malo u tom smislu zaželjeli nogometa i utakmica. Sad su opet to praznici, znači svaka nedjelja, subota je to praznik za ta mjesta u kojima se održavaju utakmice. Prvi dio je dosta dobro prošao, imali smo praktično samo dvije zaostale utakmice. S obzirom na nekakve vremenske prilike i na nekakve najave, mislim da je to više nego dobro prošlo i mislim da ćemo sad te zaostale utakmice također odigrati u ovim terminima 19. i 26. drugog kad su ova kup termini i to smo isto pazili da se ti klubovi ne preklapaju sa obvezama u kupu. Tako mislim da ćemo imaju dovoljno vremena. Tako, tako da mislim da početka natjecanja drugog dijela koje počinje 5.3. u prvoj i 12.3. u drugoj županijskoj nogometnoj ligi, da ćemo sve zaostatke odraditi tako da ćemo praktično početi ligu od početka jedan kroz jedan. Da, ako je neko slučajno zaboravio, vjerujem kako je takvih jako malo što se tiče prve županijske lige, naravno i druge. Idemo se malo posjetiti kako je stanje na tablici, tko je vodeći. Evo, molio bih samo režiju da pogledamo zajedno. Slaven 28 bodova, Konavljanin 21. Biće zanimljivo zaista. Da, Slaven je istako ona visoko svoju poziciju i ambicije da ostaje ove godine prvenstvo.
ono što vidim, vidim da imaju ne toliko dobre pojedince koliko dobro momčad, dobru atmosferu, sigurno i to nosi naprijed, drže se sada rezultati, također drži tenzije, imaju velike i tako. Hrabro su krenuli u to sve. Konavljani, naravno, kao njihov veliki dugogodišnji rival, im je tu odmah iza leđa i ove godine dva konavska kluba su nekako preuzeli primat pri Metkoviću i prijašnjih godina ipak Neretva bila nešto tu dominantnija. Da, Metković je tu treći, 20 bodova, Kroacija 18 i tako dalje. Na dnu su Jadran, Smokvica, Sokol i Žrnovo po 10 bodovima. Dobro, to će biti neizvjesno. Vidit ćemo uopće koliko uopće ima ambicije. Ima i Župa i Hajduk, mislim, naravno, će biti zanimljivo svakako. Upravo to, mislim da je čak kraj tablice dosta neizvjesniji i da ima tu više kandidata za ispadanje ili za opstanak, ali vidit ćemo naravno, jer svi oni koji pretendiraju doći u ovu ligu županijsku prvu, opet moraju zadovoljiti nekakve uvjete, a nemaju baš svi klubovi iz druge županijske lige preduvjete. Tu prvenstveno govorimo o infrastrukturi, a onda i od mlađih uzrasnih kategorijama, ostalo, što da. To nije baš lako zadovoljiti. Da. Da, idemo malo pogledati kako je tu stanje upravo u drugoj županijskoj nogometnoj ligi. Slaven je vodeći što se tiče ovog najelitnijeg ranga, kako je stanje u drugom razredu. Rekli smo već koliki je broj klubova, da ih se iz 6 prijavilo za kup natjecanje. Druga liga zanimljiva je, pogotovo i što se tiče, što ste već zapravo rekli, onih manjih sredina. Zmaj je tu vodeći 24 boda, slijede ga Rat Grk sa po 20. Dobro, Zmaj je naravno opće iznenađenje što on ima igra drugu županijsku nogometnu ligu. Znamo da je to bio do praktično prije 2-3 godine naš županijski trećeligaš. Znači, igrao je ligu središta Split. Mislim da se tamo stvar konsolidirala, da su konsolidirali svoje redove i da sigurno imaju velike ambicije naravno da se vrate pa bar u prvu županijsku ligu, gdje mislim da je definitivno Zmaju mjesto i te lige po meni nikad nije trebalo ni ispasti. Ono što naravno ne želimo, ne ja osobno, nego naravno i svi oni koji vole nogomet, pogotovo svoje županijske predstavnike, vidjeti kako neki klub ima -2 boda, -5 bodova, što se zapravo dogodilo u ovom prvom dijelu, zašto pojedini klubovi imaju manjak bodova zapravo, zbog čega su im oduzeti. Znači, bilo je neopravdanih izostanaka, to jest nedolazaka na utakmicu. Za to se dižu bodovi. A što se tiče Ponikva, mislim da jedna situacija koju ćemo vidjeti još do kraja prvenstva, razjasnit ćemo, je bilo je nekakvih naknadnih ulazaka u zapisnike. I to je definitivno nešto što je dobro da smo otkrili, da uopće se neko ima uopće potrebu baviti s takvim nečim. A posebno u jednom amaterskoj, drugoj županijskoj lizi, gdje stvarno takvim glupostima nije mjesto. Evo, nadam se da će se to raščistiti, pa da ti više bodovi neće biti u minusu. Vjerujem kako emisiju gleda i Neven Tomičić, koji, nažalost, evo, nije mogao biti s nama večeras. Kako je stanje po pitanju, evo, moram vas pitati kad njega, nažalost, nema večeras tu, kako je stanje po pitanju sudaca, je li to i dalje onaj gorući problem što je već, nažalost, godinama? Pa evo, povjerenici Neven Tomičić, povjerenik za natjecanje, i gospodin Mario Šetka, povjerenik za sudce naše županije, mislim da veoma dobro vode i njih dvojica dobro surađuju i na neki način vode cijelo to natjecanje seniora. Ovi pute im pohvaljujem, naravno, zadovoljan sam kako oni to odrađuju. Ono što težava, naravno, postoje jednom i drugom, to je naravno manjak kadra, manjak sudaca. To je nekakva bolna rana svih ovih godina našem savezu, jer naravno ljudi imaju veće mogućnosti da se zaposle i da zarade neki dinar mimo takvih nekakvih sudačkih voda. Znamo da taj kruh nije lak i neće se baš neko ko nema potrebe ili je toliko zaljubljen u taj posao prihvatiti toga. Tako evo, kogod ima ambicije, kogod ima želje, uvijek nam je otvoren, ajmo reći, taj natječaj da se ljudi prijave i da prođu neku obuku i da se pridruže ekipi sudaca, da na neki način imamo veći izbora i da na neki način olakšavamo i troškove našim klubovima. Jer, pazite, imate na Korčulu gdje praktično nemamo niti jednog suca, Pelješac, i onda naravno kad suci dolaze iz Neretve ili iz Dubrovnika u te krajeve, naravno da su ti troškovi puno veći. Jer smo baš po tim putnim troškovima puno zahtjevna liga, znači ogromne su udaljenosti iz Vela Luke do Dubravke. Mislim da to nema nijedna druga županija na taj način
tako je specifična rasprostranjenost. I to je ono što čini našu opstanak klubova i ove naše lige puno težim nego nekakvim klubovima unutrašnjosti i ligama koji se odražavaju u drugim dijelovima Hrvatske. Da. Kako je zapravo sad stanje? Je li ima možda nekih novih imena, novih nada što se tiče sudaca? Kako je stanje? Je li dobar, ako ne dovoljan, odnosno vrlo dobar odaziv na ovom posljednjem tečaju? Kako je zapravo bilo? Ima li dovoljno odaziva za ovaj natjecanje? Uvijek tu imaju ljudi koji se jave. Znate, upravo težina tog posla je na nekakav način entuzijazam možda spasne nakon par kola i nekog par suđenja, ali oni najčušći, naravno, to je selekcija. Lako gledati na televiziji prirodno, kad se Liga prvaka igra i sudi uz VAR. I kad imate VAR, pa nisu sigurni. Ali dobro, postoje ok, suci kroz te utakmice očusnu i najčešće, naravno, prirodno selekcije ostaju. Ono što bi jednu koju zanimljivost istaknuo je da nam se prijavilo u dolini Neretve 6 cura. Nogometašica Neretve koji su krenule sa edukacijom. Evo, to je jedan kuriozitet koji nas veseli i nadam da ćemo biti dobro pokriveni što se tiče sudaca u dolini Neretve, ali da je naostaje definitivno problem Pelješca i Korčule. Da. Kako je stanje po pitanju stadiona, kojih tako možemo nazvati, igrališta, ima li pomaka po tom pitanju? Vaše posljednje gostovanje, pričali smo o nekim novim igralištima s umjetnom travom. Kako je stanje po tom pitanju, ali možda najavi još nekih? Pa evo, imamo ovaj zaostatak koji nikako dezrealiziramo do kraja, to je teren u Orebiću. Nadam se da ćemo to sad u ovom proljetnom dijelu odraditi i na taj način zatvoriti taj još jedan teren koji je već davno započet s realizacijom. I onda se otvara mogućnost, naravno, i da nekakve nove pozicije, novi tereni uđu u financiranje Nogometnog saveza. Evo, i danas smo imali dopis upućen iz središta Hrvatskog Nogometnog saveza da na neki način iskažemo potrebe koje postoje za umjetnim travama, tereni, podaci tipa jesu li imovinsko-pravni odnosi ok, da li su jedinice lokalne samouprave spremne su financirati podlogu u smislu pripreme podloge za postavljanje umjetne trave, da li su osigurana financijska sredstva i tako dalje. Znači, i dalje se na tome radi, upućuje se tamo gdje se može, gdje su preduvjeti napravljeni i onaj ko zadovolji te preduvjete nije problem da dobije umjetnu travu. Dosta se napravilo u ovom razdoblju, ali pošto prije ništa nije bilo, tako da daleko je to još od idealnoga, ali smo napravili jedan veliki korak naprijed. Mnogi su protivnici umjetnoj travi, mnogi su naravno s druge strane za, ali veliki je broj, pogotovo one najmlađe djece i u Gospinom polju i na malom terenu i dalje u Gospinom polju, u Župi, Dubrovačkoj, da ne govorimo za zaista veliku bazu u Konavlima i tako dalje, Metković. Pa slušajte, te umjetne trave su sigurno napravili uvjete da se po svim vremenskim uvjetima mogu održavati ti treninzi. Ja se sjećam se Gospinog polja, poplava, kako je što je bilo po dva polja. Tjedna. Tako je, iskreno ulje, spržena trava, nemogući uvjeti. Znači, više sad taj teren je plavi, napravljena je kvalitetna oborinska odvodnja, kvalitetna podloga koja je jedna vrhunska sa nekakvom garancijom skoro 6 godina, tako da smo dugoročno riješili uvjete za treniranje. Koliko je to tek termina, koliko je to sve mogućnosti, to puno znaju bolje kolege iz sportskih objekata i Saveza sportova. Po onome što i ja znam, trenutačno je da bude od 8 pa do neka do 19 sati Gospinom polje, a vjerujem kako je tako slučaj i u Konavlima i u drugim sredinima. Pa mislim da i u Čilipima je nova trava. Evo, Slaven je napravio dosta preduvjeta gore za pomoćni teren da isto tako dobije umjetnu travu. Na taj način se čuvaju glavna igrališta da upravo budu na nekakvoj razini za upravo službene utakmice. S druge strane, moram reći, znači da je ogroman broj djece zadnjih 4-5 godina novih kategorija uključeno u rad, tako da je to sve rezultat upravo tih infrastrukturnih preduvjeta koji su se ipak dogodili u zadnjih 3-4 godina. Evo, veselimo se početku, odnosno nastavku Lige 5. ožujka, poštovani gledatelji, prva županijska nogometna liga, tjedan kasnije i druga. Naravno, tu je kup natjecanje, vjerujem kako će i ove mlađe kategorije uskoro doći. Tako je, imali smo izvlačenje. Da, imali smo izvlačenje jutros i za mlađe kategorije. Tu se isto natječu 24 ekipe. Imamo u kategoriji juniora imamo 9 ekipa, u kategoriji kadeta 7, u kategoriji pionira 8.
Tako da evo i tu je popriličan odaziv i to nas također veseli da uopće imamo u tim kategorijama toliki broj djece. Da. Nadamo se još više u sljedećim mjesecima i nadamo se kako će se sve lige na kraju uspješno završiti. Hvala vam puno na dolasku. Eto, ne sumnjam. Hvala vam na poziv. Evo, poštovani gledatelji, zaključili smo nogomet, okrenut ćemo se uskoro o vaterpolu, ali i malo nogometu. O čemu je točno riječ, donosimo za par minuta. Evo nas, poštovani gledatelji, natrag u studiju Dubrovačke televizije. Pratite Time Out, sportsku emisiju. Rekao sam kako ćemo se okrenuti vaterpolu, ali i malo nogometu. Sigurno je kako smo zaključili tu temu, međutim kad je gost Leo Bogdanović možemo dodati uz vaterpolo mali nogomet i nogomet. Leo, dobra ti večer. Znači, dobro, tebi i tvojim gledateljima. Vaterpolo ćemo ostaviti za ovih prvih 5-6 minuta, potom mali nogomet najaviti ono što se očekuje sutra, a što se tiče Omble. U vikendu za nama Belvije, odnosno ne samo Belvije, nego i ostale momčadi, su započeli novu sezonu prve B lige. Na vašu sreću, evo, pobjeda u prvom kolu protiv Gusara. Pa sigurno jedna teška utakmica. Ja sam siguran da Gusara niko neće dobiti lako ako budu u punom sastavu kao što su bili protiv nas, da je niko teško će svi uzeti bodove, pogotovo u Gružu i na gostovanju. Počeli smo možda u zaostatku 4-2 u prvoj četvrtini, kasnije tu drugu četvrtinu smo dobili 6-2 i pošli na odmor na 8-6. Kasnije smo držali tu 1-2-3 razlike u jednom trenutku. Gusar se vratio, imao je čak napad za iznenačenje, ali dobro smo odigrali u obrani i mislim da smo, da je pošlo i na drugu stranu, ne bi bilo nezasluženo, ali eto, rekao bi vrijedna 3 boda na početku prve. Pričao sam danas kratko sa vašim trenerom, rekao je dosta toga zanimljivog. Međutim, kakav je zapravo Belvi ove godine, znamo kako je to i prošlih godina kada ste i osvajali dosta naslova i upisali uvjerljive zaista pobjede. Je li to i ove godine spoj mladosti i iskustva, jesu li oni nešto stariji igrači ostali? Pa ostala je okosnica ista, skoro ovih 5-6 igrača, tu je Tulio, sad je došao i drugi brat Franješ Bruno, sigurno će nam pomoći ove godine. Izgubili smo, ajmo reći, prvoga vratara, Pavalje Popija koji je pošao u Zagreb, Marka Bucunić, isto odličnog igrača i Pejić je morao na operaciju, sigurno tri bitna naša igrača, ali eto, govorim, tu su i Hrošik i par tu mlađih igrača koji već par godina igraju za Belvi, sa par 2-3 juniora Juga, mislim da ćemo biti dobri ove sezone. Kako su ostale momčadi, ako se ne varam, tu je ukupno 10 momčadi, jesu liste kao i prošlih godina, ili tu došlo do nekih možda izmjena? Pa nije, po meni uvijek tu Belvi, sad je tu Gusar, uvijek neugodni Galeb, Kostrena, sad je prošle godine došao Pošk sa tim mlađim igračima, mlađim uzrastima. Rekao bi da je, ja moram reći, Pošk ipak branitelj naslova od prošle godine, da je sigurno odlična ekipa. A po meni Delfin i Crkvenica, to su, ja moram reći, dvije najlošije ekipe. A 8 ekipa će sigurno boriti za ovih prvih 5 mjesta koje vode za ligu za prvaka. Da. Kakav je zapravo sistem, to nam je rekao trener vaterpolskog kluba Belvi, ali ne samo to, poštovani gledatelji, ispričaju još dosta zanimljivih stvari. Između ostaloga, je li Belvi favorit i ove godine za prvo mjesto? Pa evo, predlažem sada zajedno poslušamo. Pa tako je, prvo kolo odmah lokalni derbi sa Gusarom iz Mlina. Na kraju naša pobjeda 15-14. Jedna jako zanimljiva utakmica, prepuna lijepih poteza, golova. Tako je ona malobrojna publika. Mislim da su mogli biti zadovoljni viđenim. Nismo ušli u sezonu s nekim prevelikim očekivanjima. Početak sezone je bio definiran zapravo prije tek 20 dana, tako da nismo uspjeli uopće ni ozbiljno početi trenirati. Tako da je ova pobjeda još time ima veće značaj. Pa uvijek je to spoj nekakvog iskustva i mladosti. Čini mi se da je to dobra priča i za vaterpolo klub Jug, gdje uz igru u Belviju, ali i u Gusaru i u KPK, mlađi igrači Juga mogu dobiti priliku, a svakako kad imaju uza se stare i iskusne igrače, mogu usput i puno toga naučiti.
Pa Belvija uvijek u svako natjecanju prve B lige bio negdje u gornjem domu, tako da ne bježimo od te uloge i ove godine. Međutim, mislim da je i ove godine glavni, jedini, pravi, ozbiljni kandidat Pošk, koji igra sa jednom stvarno kvalitetnom mladom ekipom i najveća prednost im je što su u treningu tokom cijele godine, dok smo svi mi ostali doslovno u treningu samo za trajanje sezone. Sistem natjecanja, znamo kako i ove godine, je došlo do promjena, kakvih točno? Pa nakon jednokružnog prvog dijela ide se u borbu za prvaka, odnosno u borbu za opstanak, i u svakoj grupi su po 5 klubova. Mala nekakva promjena u odnosu na sisteme prošlih godina. Vidjet ćemo što će to donijeti, da li će se pokazati boljim rješenjem ili ne. Da, evo, čuli smo trenera Belvija, koja su zapravo očekivanja ove godine, tko je favorit. A idemo sad zajedno pogledati poredak prve B lige, iako je tek to prvo kolo odigrano. Leo, evo, komentar Galeb, Pošk, upravo ono što je trener rekao, Pošk je jedan tu od glavnih kandidata za nas. Pa sigurno, Pošk, kao je prošle godine, dobra ekipa. Mi prošle godine bio tako malo čudan sistem, jednokružno, i mi smo taj susret izgubili u Splitu i nismo mogli vratiti njima u Dubrovniku. I to je mali žal, jer sigurno bi njima bilo teško ovdje u Gružu. Ostale ekipe, kao što sam najavio, sad idemo u Makarsku, sigurno teška utakmica, isto borba za vrh. Tu je i Sisak, neugodni Zagreb, uvijek neugodna Kostrena. Govorim, tu je 6-7 ekipa koje su dobri i nikome neće biti lako igrati i doma i vanka protiv drugih ekipa. Makarska jest, odnosno Galeb sladao Delfin 16 razlike, 21-5, ali evo, vidit ćemo sad je li Galeb zapravo toliko jak kad dođe Belvi u Makarsku. Zagreb, Gusar, drugo kolo također nezgodan protivnik za Stvarno, Gusara. Prošle godine Zagreb, ja mislim, pobjedio sa dosta razlike Gusara, ali govorim, ako Gusar pođe u odličnom sastavu Zagreb, Zagrebu sigurno neće biti lako. Od ovih 10 momčadi, tko je možda najslabija momčad ove sezone po igračkom kadru, iako još svakako rano govorite o tom? Pa mislim, nisam gledao ostale sastave, mislim, pogledao sam ovako preko stranice, ali mislim da Delfin i Crkvenica, da su to dvije najloše ekipe, čak bih rekao da je Delfin najlošiji. Kažem, ovi ostale 8 ekipa će se boriti za tih 5 mjesta za prolaz. Zanimljivo je to uvijek kad dođeš u studiju Dubrovačke televizije, kako zapravo istižeš uz svoje obaveze poslovne, naravno, i sve ostale sportove, vaterpolo, evo, vjerujem i dalje tvoj broj 1. Sport u vikendu za nama, pobjeda u derbiju. Međutim, već sutra nova utakmica, nepoštovani gledatelji, neće igrati Belvi među kolo. Međutim, Ombla igra u Mokošici, nastavak lige, odnosno novo kolo. Evo, našim gledateljima, s obzirom kako si i igrač malo nogometnog kluba Ombla, koja, poštovani gledatelji, igra u drugoj ligi Jug. Nije ove sezone baš bajno krenula, nažalost, ni nastavila sa svojim igrama i dalje se čeka nekako taj iskorak na ljestvici. Pa da, ove godine smo stvarno malo loši, malo je kadar promijenjen ove godine. Ja se nadam u ovim ostalim utakmicama, jer sve ove, ajmo reći, lošije ekipe, ne baš lošije, ali pri dnu, igramo svima doma, a ove bolje ekipe idemo u gostima. Sutra ne dolaze Mejaši, a mislim da smo sutra u punom sastavu. Ja se nadam da sutra 3 boda ostaje u Košici i da ćemo se dignuti sa zadnjeg mjesta i da ćemo ostati u ligi ove godine. Da. Pogledajmo, poštovani gledatelji, kako je to zapravo u drugoj ligi Jug. Na početku emisije vidjeli smo kako je to u prvoj ligi, gdje je Skver zaista u samom vrhu uz još par klubova, gdje je zapravo kandidat za to prvo mjesto na kraju. U drugoj ligi Jug imamo Porto Tolero i Omblu, nažalost, evo, prvo je to posljednje mjesto. Leo, rekao se upravo, evo, je tu tek ta 4 boda nakon 14 odigranih utakmica. Pa evo, ovih 14 kola, ja siguran da 7-8 nismo uopće pošli bez 3-4 važna igrača. I svako kolo, mislim, ljudi rade, ipak ovo svak radi iz ljubavi, niko ne igra radi novca. Hobi zapravo većini. Tako je. Mislim da Genius Pakoštane nisu nedostižljivi. Mislim da igramo i s Geniusom i sa Pakoštanima doma i sa Mejaši sutra. Mislim da ste 3 pobjede
možemo se nadati u tom 10. ili 11. mjestu da ostanemo u ligi, a govorim s ostalim ekipom kao što su Split, Kijevo i sad poraz što su igrali u Jezerima, igramo u gostima, ali kažem, evo, idemo pobijedi domaće utakmice pa ćemo vidjeti. Da, velika je bodovna razlika, Ombla 4, Porto tolerao 34 boda. Zanimljivo ovako kad gledamo vrh, Šibenik, Split, jasni kandidati za to prvo mjesto. Pa rekao bi da sigurno prvi favorit je Šibenik koji je uložio sigurno preko milijun kuna da bi se vratio tu prvu ligu. Drugi je favorit Split, ali govorim, evo vidite pod ljestvici Porto Lero, stvarno veliko iznenađenje. Sigurno ih nisam planirao među prve 3-4 ekipe, ali evo, svaka im čast i volio bi da ostanu prvi i da osvoje ovu drugu Hrmana ligu. Da, zanimljivo će svakako biti sutra u Mokošici. Kad je utakmica, evo možda našim gledateljima poziv da vas podrže ovoj zaista jako važno. Bitno utakmice, tako. Bitno utakmice za nas. Volio bi sve gledatelje i ljubitelje malog nogometa da sutra u Mokošici u 20:30. U dvorani osnovne škole. Tako, osnovne škole Mokošica podrže Omblu i nadamo se prvoj pobjedi u nastavku drugog dijela. Da. Zanimljivo jest kad pogledamo tablicu, nažalost, evo Ombla jest na tom posljednjem mjestu, ali kakav je sistem natjecanja, je li došlo tu do promjena, je li se možda nešto novo uvelo za ovu sezonu? Evo, koliko znam, mislim da bilo je sigurno da jedan ispada. Sad, ko će ispasti iz prve lige, ko će ući u drugu ligu, koliko će ići u ovu jedinstvenu, stvarno se ništa ne zna, ali mi smo, vam reći, nismo odlučili, ali volili bi da nismo na zadnjem mjestu i da sigurno ne ispadnemo tu županijsku ligu i kažem, nadam se sutra pobjedi i ostatku sezone da budemo pravi. Da. Je li došlo dosta promjena, odnosno je li došlo dosta novih igrača u sastav Omble, je li bilo velikih promjena? Nažalost, evo, tu jesu ta tek 4 boda. Pa jes, došlo je 4-5 novih igrača, pošlo je isto 4-5 i svake godine, ajmo reći, radimo iznova s tim igračima, treba taktiku raditi, treba ovo i mi isto učimo neka nova saznanja, ali evo, kažem, vjerujem tim igračima, vjerujem treneru, vjerujem ekipi i kažem, nadam se da nećemo biti zadnji i da ćemo ostati u drugoligaškom društvu. Da, znamo kako je većini, to smo već istaknuli, hobi zapravo igrati ovako, pogotovo niže rangove Ombla i većina njezinih igrača zapravo i jest na taj način. Koliko se zapravo često trenira, jer trenirate u dvorani osnovne škole Mokošice? A tako je, evo, ove godine kažem, ovo je četvrta sezona Omble u drugoj ligi, dva puta tjedno, nekad jednom, to je sve, zato jesu ovakvi rezultati, nema treninga, teško je, kažem, dosta ljudi radi, teško je doći u 9:30-10 u Mokošicu trenirati, sat i po dva, već bude ponoć, a ljudi sutra ujutro moraju raditi. Kažem, teško je i evo, vidi se sve na rezultatu ove godine. Da. Ako se ne varam, ti si večeras stigao iz Mokošice u studiju Dubrovačke televizije. Tako je. I nastavljaš do bazena gdje je večeras trening Beliju. Tako, evo, trener me već čeka, čim me prije pustiš, ja ću doći na bazen. Hvala puno Leon na dolasku u emisiju. Evo, vjerujem kako će biti puno uspjeha i što se tiče Belvija. Nadamo se i zaista velikom pomaku Omble na ljestvici. Hvala, dobro, tebi i tvojim gledateljima. Evo, poštovani gledatelji, nogomet, mali nogomet, vaterpolo, prva, druga županijska nogometna liga, Skver, Ombla, Belvi, sve su to klubovi, naravno, koji su u vikendu za nama igrali. Evo, neki igraju već sutra, utorak u 20:30, Ombla igra novu prvenstvenu utakmicu u Mokošici. Vjerujem kako će biti zanimljivo i da će Ombla ostvariti tu toliko željenu pobjedu, nova 3 boda. Hvala vam puno na tome što ste bili večeras uz program Dubrovačke televizije. Vidimo se svakako idući ponedjeljak od 20 sati.